Iako su danas zadušnice kada Srbi obilaze groblje i sjećaju se svojih najbližih, vrhuška SNSD-a predvođena Mlađim Dodikom stigla je u Bijeljinu da sredi stanje. Policija je obezbjeđivala prostor gdje se nalazi zgrada SNSD-a, a u luksuznim limuzinama u pratnji policije dovezli su se organizacioni i generalni sekretar Igor Dodik i Srđan Amidžić. Kako saznajemo, SNSD-ova vrhuška sa Mlađim Dodikom ili prestolonaslednikom, kako je već dobio ime, u Bijeljinu je došla da izdiktira zadatke kako će se dalje raditi, a na sastanak su pozvani samo odabrani. Među njima našli su se direktori republičkih javnih preduzeća Miroslav Milovanović, Nedeljko Ćorić, Mladen Milić, ministar Vojin Mitrović sa sinom Stefanom, Bojan Savić, Aleksandar Đurđević, kao i nekoliko doktorica i lokalnih funkcionera, među kojima je i direktor zatvora Milenko Gajić, koji je bio predmet nedavne policijske akcije u KPZ-u u Bijeljini. SNSD-ova vrhuška, predvođena prestolonaslednikom, ovim započinje rad na području Semberije, gdje im do sada nije uspjevalo da zavladaju Bijeljinom. A o zaključcima ovog sastanka obavijestit ćemo vas naknadno.